Gledajte emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Ako odlučite da ćete živjeti kako Bog želi da živite, reći ću vam nešto. On će se ukrcati s vama. Duh će se sveti i ukrcati s vama. Anđeli će vam biti poslani u pomoć. Vi kažete, Bože, imam savršeno srce i ustrajem prema tom mjestu savršenstva. Neću podnositi mlakost, neću podnositi osrednjost, bit ću potpuno predan, rašću. Bože, želim da se ponosiš sa mnom. Koliko vas želi da se Bog ponosi vama? To je jedna od mojih najvećih želja. Želim da me pogleda i kaže, to je moja cura, ponosim se njom. Mislim da i vi to želite. Bog želi odvažnost i hrabrost. Pogledajmo u Hebrejima 4.16. Dakle, pristupajmo s pouzdanjem k prijestolju milosti, k prijestolju Božje nezaslužene naklonosti prema nama grešnicima, da primimo milosrđe zbog naših propusta i nađemo milost za pravodobnu pomoć, potrebnu pomoć i pomoć na vrijeme, koja dolazi kad nam je potrebna. Dakle, imamo velikog svećenika koji razumije naše slabosti i naše nesposobnosti. Bio je kušan u svemu, kao i mi, s pouzdanjem k prijestolju. I tražiti ga da nam oprosti i pobrine se za naše potrebe. Pa što se događa? Ljudi traže Boga da im oprosti. Oni će čak reći da vjeruju kako im je oprošteno, te će i dalje osjećati krivnju. Osjećati krivnju. Pa ne možete se riješiti grijeha pa zadržati krivnju, jer ako nema grijeha, nema ni krivnje. Tako, ako su vaši grijesi oprošteni, onda nema ni krivnje. Dakle, ili morate donijeti odluku da su vam grijesi oprošteni i da nema krivnje, ili vaši grijesi nisu oprošteni i vi morate biti krivi. Ali ako su vam grijesi oprošteni, koliko vas vjeruje da kada zatražite Boga da vam iskreno oprosti grijehe, da On to učini? U redu. Koliko vas također puno više pati nego što biste trebali zbog krivnje? U redu, imamo problem jer su iste ruke u zraku. Vjerujete da Bog oprašta vaše grijehe kada ga to zatražite, ali još uvijek osjećate krivnju. Znate li što je to? To je vaš način da se pokušate iskupiti za ono što ste krivo učinili i mogu vam reći da Bogu ne treba vaša pomoć. Da ste mogli platiti za svoje grijehe, On ne bi bio poslao svoga sina da pati na način na koji je patio i umre užasnom smrću kojom je umro. Naša pravednost ne može nadoknaditi naš grijeh. Ne možemo spojiti energetski krug nakon što je slomljen grijehom. To samo Bog može kroz krv Isusa Krista. Ja zapravo vjerujem da je ovo jedan od najvećih problema koje imamo u crkvi. Bog se ne ljuti na vas. Bog se ne ljuti na vas. Bog se ne ljuti na vas. Ali znate što? Mislim da velika većina ljudi pomalo vjeruje da se ljuti. Zapravo mogu ići jedan korak dalje i reći da je Bog zadovoljan vama. O, ma daj, Joyce, čovječe, ne znaš kako sam se ponašala prošli tjedan. Nisam rekla da je zadovoljan sa svime što činite. Možda će vas morati istući po vašoj duhovnoj guzi, ali On je zadovoljan vama. Moja djeca ne rade sve što bih ja voljela da rade, ali čovječe, volim ih. I znate li zašto? Zato što oni vole mene. Razgovaram sa svakim djetetom skoro svaki dan, s nekim od njih i 2 do 3 puta dnevno. Naša nas djeca vole i začuđuje. Kada volite vašu majku i oca, na što će zažmiriti? Ali ako ne bi voljeli i dolazili bi svaki dan govoreći mi svoja dobra djela kako bi me zadivili, rekla bih im samo znate, razmislite pa dođite. Samo me volite. Ili nam je oprošteno i nismo krivi? Ili nam nije oprošteno i krivi smo? Ali ne može nam biti oprošteno i da smo krivi. Odlučite se večeras. Mislim da hrpa vas ovo treba čuti i ne samo vi, već i puno, puno ljudi koji gledaju na televiziji.
Ako vjerujete da su vam grijesi oprošteni, onda je krivnja koju osjećate laž od đavla. To je samo osjećaj i trebate prestati dozvoljavati svojim osjećajima da vladaju vašim životom. Morala sam si zaprijetiti kako bih prešla preko toga. Mislim, došla bih do točke kada bih tražila Boga da mi oprosti, te bih i dalje osjećala krivnju. Rekla bih da nisam kriva. Zatražila sam Boga da mi oprosti i nisam kriva. Taj osjećaj je laž, čuješ li me, đavle? Nisam kriva i ti me nećeš osuditi. Ali ako ćete samo uokolo sjediti, samo... O, ovo je tako teško, moj Bože, to je tako teško. Bože, ne znam koliko još mogu ovako izdržati, sve je tako teško. Ne, trebate se osloniti i trebate se uspraviti pa reći: Veći živi u meni, neću podnositi ove gluposti. Bog me voli, On je poslao jedinog svoga sina da umre za mene. On me razumije, oprošteno mi je. Ne vjerujem da se savršeno srce brine, ono nije tjeskobno, ono nije ljuto i nije puno neopraštanja. Ono je spokojno i mogu vam odmah ovdje reći, ljudi imaju toliko problema s ovim ovdje. Toliko se ljudi brine. Pokušavaju sve shvatiti, tjeskobni su zbog onoga što će doći. Briga, tjeskoba. Umovanje, zbunjenost, bijes, ljuti na ljude, ljuti na sebe, ljuti na Boga, ljuti na svoje okolnosti. Pola svijeta je bijesno, vjerojatno 90% svijeta bijesno je i velika su većina kršćani. Neki od vas večeras došli su ljuti na nekoga. Neki od vas koji sjedite doma upravo gledajući ovu emisiju i vi ste ljuti na osobu s kojom gledate televiziju. Puni neopraštanja. Pa ti jednostavno ne znaš što su mi učinili. To je tako teško. Ako ne biste mogli oprostiti, Bog vam ne bi rekao da to učinite. Zahvalna sam na tom skromnom pljesku. Bože, sačuvaj. Rekla sam, ako ne biste mogli oprostiti, Bog vam ne bi rekao da to učinite, i dvoje ljudi ovdje kao... Vidite, mi bismo radije voljeli misliti kako si ne možemo pomoći, zar ne? Svi bi ovdje voljeli zadržati svoje probleme i misliti, pa jednostavno si ne mogu pomoći. Ne mogu si pomoći, to je tako preteško, ne znaš što su mi učinili. Čitala sam nešto ovo jutro od Andrewa Murraya o molitvi Oče naš. Rekao je, trenutak kada kažete Oče naš, sljedeća stvar koju trebate reći je: Bože, ne ljutim se ni na koga i nemam neopraštanje u svom srcu. Jer sve ostalo što budete molili beskorisno je ako prvo to ne riješite. Oče naš, oprosti nam duge naše kako i mi opraštamo dužnicima našim. Ako mi nećemo oprostiti ljudima, onda nemamo pravo pristupiti Bogu i zatražiti ga da nam oprosti. I moramo ga zatražiti da nam oprosti naše grijehe, u suprotnom mu ne možemo pristupiti. I ne idete samo Bogu sa svim svojim molbama. U molitvi Oče naš, prve tri stvari su njegovo ime, njegovo kraljevstvo, njegova volja. Oče naš, koji jesi u nebesima, sveti se ime Tvoje, dođe kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Onda, kruh naš svagdanji daj nam danas, oprosti nam duge naše, kako i mi opraštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Prvo je On, onda smo mi. Oče naš, ne ljutim se ni na koga. Ne postoji nitko kome nisam oprostila. Ako to ne možete riješiti, ne želim vas povrijediti, ali Biblija kaže, kada molite, ako imate nešto protiv nekoga, ostavite žrtvu kod oltara, idite se izmiriti sa svojim bratom, zatim se vratite i prinesite. Ovo je važna stvar.
Ako je Bog voljan oprostiti nam naše grijehe, On očekuje da oprostimo drugim ljudima. Ne postoji ni jedna osoba ovdje danas koja vas je uvrijedila više nego što ste vi uvrijedili Boga. Prva Petrova 3:4. Vaš nakit neka bude skrivenost, srce obučeno u neraspadljiv nakit. Prethodni stih govori o tome kako pokušavamo otkriti našu vanjsku osobu i to može biti u redu, znate. Mislim, ja se ujutro spremam skoro sat vremena. Ako je to dan kada trebam oprati kosu, potrebno mi je sat vremena. Tako da moram provesti barem više od toga pokušavajući spremiti svoju unutrašnjost, ne mislite li tako? Hajdete, dame, ako biste provele polovicu vremena pripremajući svoje srce koliko spremate svoje tijelo, stavljajući te savršene naušnice i samo to pravo odijelo. 1. Petrova 3:4. Pogledajmo što je stvarno bitno Bogu. Vaš nakit neka bude skrivenost, srce obučeno u neraspadljiv nakit, krotak i miran duh, koji nije tjeskoban ili razdražljiv. Ono što je dragocjeno pred Bogom. Uznemiren, tako sam ogorčena, tako sam frustrirana, tako sam uznemirena, ljuta sam. Pa prijeđite preko toga. Pa ne mogu, to je tako preteško. Ivan 14:27. Ostavljam vam mir. Ovo je bilo upravo prije Isusovog odlaska. Ostavljam vam mir i to svoj dajem vam. Ja vam ga ne dajem kakav svijet daje. Neka se ne uznemiruje i ne plaši vaše srce. Sad shvatite ovo. Prestanite si dozvoljavati zbunjenost i uznemirenost i ne dozvolite si da budete plašljivi, prestrašeni, kukavice i neodlučni. U redu, sad ću ja, ispričat ću vam jednu pričicu. Ovo se dogodilo mojoj kćeri prošli tjedan. Otišla sam posjetiti svoju kćer, imala sam vremena između sastanaka te sam svratila da vidim svoju kćer i moje unuke blizanke. Moja kći bila na telefonu, te se mogla vidjeti kako nije bila pretjerano sretna zbog onoga što se događalo s druge strane linije. Te mi je dala do znanja kako mora završiti taj razgovor, rekla je, već dugo razgovaram, moram to završiti. Dok je bila na čekanju, uspjela mi je reći s kim razgovara. Radilo se u nekoj telefonskoj tvrtci i rekla mi je, svaki put kad ih nazovem samo izbjegavaju, govore hrpu nepovezanih stvari, nikada mi ne daju odgovore, nikada ništa ne obavim, znaš što me tako ogorčuje i dosta mi je više toga. Kada je spustila slušalicu, rekla je, pa sad je dosta, ono što su mi rekli da napravim nije radilo, tako da je sve ovo vrijeme bilo potračeno. Nadalje je rekla, ništa mi više nije mrsko nego ljudi koji mi trate vrijeme, tako me frustriraju ljudi koji mi trate vrijeme. Pa sam rekla oprezno. Rekla sam, znaš, znam kako se osjećaš, ali znam iz iskustva da ćeš dobivati te ljude sve dok ti više ne budu smetali. Ona je rekla, sad vidite, ovo je dobro jer je imala dobar stav srca. Mogla mi se suprotstaviti i reći, pa, i to je nešto što često radimo. Kada se Bog pokuša obračunati s nama u vezi nečega ili iznijeti istinu pred nas, umjesto da to primimo sa svom boli koju to nosi, ti si u pravu, ja nisam. Umjesto da to učinimo, mi smo kao, a potom samo odemo i ne razmišljamo više o tome, ali zadržimo problem. No, postoji jedna dobra stvar u vezi Boga. Nikada ne padnete u školi. Bez obzira koliko puta ponavljali test, ponovit ćete ga sve dok ga ne položete. Koliko vas se pitalo, zašto mi se uvijek iznova događa ova ista stvar? Mislim, nekoć sam godinama mislila,
Bog je upotrebljavao prodavače u trgovini na meni. Usporeni prodavači koji nisu znali što rade, nisu znali izdavati račune, nisu imali cijene, ponestalo im je trake za račune, nisu to znali popraviti, a ja sam bila u žurbi. Bila bih tako ogorčena. Na sebi bih imala svoj broš s Isusom, ali reći ću vam nešto, u mom ponašanju nije bilo ničega sličnog Isusu, nigdje. Zna li itko o čemu pričam? Pa reći ću vam najiskrenije moguće. Krenula sam od sporih prodavača do nijednog prodavača. Nisam čak ni mogla pronaći nikoga tko bi mi mogao izdati novac kada bih išla ponekad u kupovinu. Bila bih kao, radi li itko na ovom odjelu? Tako da sam upoznata sa svim tim. Tako je moja kći rekla, znaš što, rekla je, sama sam si kriva. Rekla je, prije nego što sam ih nazvala, pomislila sam, ovo će biti noćna mora. Znam što će se dogoditi. Sad radi se o ponudama u kojima te tvrtke nude svoje televizijske usluge, uslugu interneta, telefonsku uslugu. Tako da te stvari morate riješiti jer znate kako je to ovih dana u vezi komunikacije. Ako vas cijeli svijet ne može pronaći za 5 sekundi, svi su kao, wow. Nazvala me kasnije te večeri i rekla mi je, moram ti ispričati jednu smiješnu priču. Rekla je, ispravila sam svoje srce, molila se prije nego sam ih nazvala nakon što si otišla jer sam to morala riješiti. Rekla je, ponovno sam dobila drugu osobu koja nije znala što radi. Tratim vrijeme čekajući, ali rekla je, ostaću mirna. Pomislila sam, ne više đavle, nećeš me dobiti ovaj put. Rekla je, ostaću mirna. Ponašat ću se kao kršćanka. Ponašat ću se. Rekla je, nije dugo prošlo i žena mi je rekla, idem po svog direktora. Direktor je došao na telefon, riješio je problem u sekundi i rekao joj, znate što? S obzirom na to da stvari nisu bile dobre za vas i ovo je bilo, znate, morali ste odvojiti svoje vrijeme za ovo, rekao je, želim učiniti neke stvari za vas. Kako bi vam se svidjelo da imate dvostruki pristup internetu u svojoj kući na godinu dana? Kako bi vam se svidjelo da imate HDTV besplatno na godinu dana? Na kraju je dao 3 ili 4 stvari. Ona je bila kao, to je Bog. Vidite, za mene je ovo samo tako uobičajena priča o Bogu. Jer mi položimo svoj test, a zatim Bog dolazi i učini nešto nevjerojatno za nas. Kada prolazimo te testove, Bog samo provjerava vjerujemo li mi u ono što kažemo da vjerujemo. O, vjerujem Bogu, haleluja, slava Bogu. Vjerujem Bogu sve dok ne moram čekati 2 sekunde ili trpjeti ikoga s kim se teško složiti. Sve dok je sve po momu, u trenutku kada ja to želim, vjerujem Bogu. Ali čovječe, bolje propovjedam nego što se vi ponašate. Vi kažete, pa Joyce, teško je ne brinuti se. Znate, kada je Pavao rekao, naučio sam biti zadovoljan, razmišljala sam o tome nedavno. Naučila sam biti zadovoljna. Znate, on to nije dobio čitanjem knjige ili slušanjem propovjedi. Vjerojatno su bile potrebne godine. Naučila sam kako biti zadovoljna, ali znate li što je bilo potrebno? Bilo je potrebno činiti sve krivo, iznova, sve dok u konačnici nisam shvatila da bez obzira koliko se brinula, to ništa neće promijeniti. Bez obzira koliko bila ogorčena, to neće umanjiti moje probleme. Bez obzira koliko me frustrirali usporeni ljudi, oni će i dalje biti tu. Konačno sam naučila na teži način da samo Bog može popraviti ono što treba popraviti u mom životu i mogu jednostavno otići i uživati u svom životu dok On radi. Ne dozvolite đavlu da vam ukrade vašu radost. Savršeno srce nije puno straha. Možda ćete osjećati strah, ali nećete mu dozvoliti da vlada vama.
svi ćete osjetiti strah. Hrabrost stupa naprijed oči u oči sa strahom. Ali kada dozvolite strahu da vlada vama i muči vas i vlada vašim životom, onda je to nešto što trebate izbaciti iz svoga srca. Vjerujem kako je strah poklon umotan u kriva očekivanja. Ako očekujem da će se nešto loše dogoditi, onda ću se bojati da će se to dogoditi i to je upravo ono što ću dobiti. Strah je puno gori nego stvari koje se stvarno dogode, jer stvari koje se dogode, dogode se i mi to nadladamo i dobijemo odgovor pa idemo dalje. Ali taj strah muči i nikada ne odlazi. Možete imati zle slutnje i uvijek se možete bojati da će se nešto loše dogoditi. Možete odbiti vjerovati ljudima jer su vas povrijedili nekoliko puta i samo živjeti u izoliranosti i agoniji, ili se možete svaki dan ustati i reći: vjerujem kako će mi se danas dogoditi nešto dobro. Očekujem kako će mi se danas dogoditi nešto dobro. Savršeno je srce ponizno. Vjerojatno je najteža stvar za usvojiti poniznost. Bog se protivi oholima, a poniznima daje milost i stupa u zajedništvo s njima. Ponizna osoba, osoba sa savršenim srcem, ima će stav koji kaže: Bože, ovisim o tebi za sve, znam da sam bez tebe ništa. Oslanjam se na tebe, pouzdajem se u tebe. Osoba sa savršenim srcem priznaće Boga na svim svojim putima, neće kovati sve svoje planove i očekivati da će ih Bog blagosloviti. Koliko puta iskazujete svoje mišljenje kada vas to nitko nije tražio? Ozbiljna sam, ako ste osoba koja uvijek mora iskazati svoje mišljenje, to je problem srca. Mislite o sebi više nego što biste trebali, kao što i ja. Čula sam sebe dva put ovaj tjedan, pa znam da me se ne tiče, ali reći ću ti što mislim bez obzira. Pa, još uvijek rastem. Ne smeta mi što vam govorim te stvari, barem se suočavam s tim, ne krijem se od toga i dozvoljavam Bogu da se obračuna s tim u mom životu. Nije mi problem reći vam da još uvijek, reći ću vam jednu stvar, nisam tamo gdje bih trebala biti, ali hvala Bogu nisam tamo gdje sam nekoć bila. Reći ću vam nešto, rastem.